Danas ću vam pokazati kako spojiti Texerov Conger fleece kao utopljenje na Texerovu Conger jaknu. Prvi korak je znači izvrnemo rukave na flisu. Preokrenemo, umetnemo rukav od flisa u jaknu, osiguramo ju pomoću strepa kako ne bi klizila. Istu stvar ćemo ponoviti na drugoj strani. Također ćemo osigurati kako ne bi klizila pomoću dijela na vratu. Zadnji korak, ciferšlus, postoji unutarnji za montiranje flisa i vanjski za zaključavanje jakne. Istu stvar ćemo ponoviti i na drugoj strani. I ovime smo dobili znači utopljenje za jaknu. Automatski dobijemo dva unutarnja džepa, čime cijela priča postaje modularnija i to je to. Pozdrav od ekipe iz Boostera i hvala na gledanju i slušanju.